Htjela sam vas pitati da li je grijeh saljevati stravu. I onda vaći malo duže pitanje. Saljevanje stravi nije validan način liječenja. Saljevanje strave nije validan način liječenja. Znači imamo liječenje medicinsko, imamo liječenje učenje rukom ili na način što je preporučio Boži poslanik, alihi strava ne potpada ni pod jedan od ovih načina, tako da a, muslimanu nije dozvoljno da se liječi načinom saljevanja stravi. <hlasenja>